Prije nego se prisjetimo Mubarek dana i noći, valja imati na umu činjenicu da u dunjalučkom životu vjernika nema ili ne bi trebalo biti životnog perioda, mjesta, prostora niti vremena kada je izvan ibadeta dragom Bogu. Jedna od muđiza poslanika jeste da mu je zemlju Allah čistom za ibadet učinio. Postoje mjesta na zemlji u kojima je ibadet vrijedniji. Postoje životni periodi kada je gospodaru ibadet njegovog groba draži. Isto tako postoje dani u godini u kojima se sjećanje na gospodara mnogostruko nagrađuje. Te dane i noći nazivamo Mubarek danima i noćima, kada se mnogostruko nagrađuje ibadet prema dragom Bogu. Takvo ime im nismo dali mi, takvo su ih nazvali gospodar i poslanik. Te Mubarek noći i dani imaju svrhu da obogate duhovni život vjernika, da mu dadnu dodatnu priliku da ojača svoju vjeru, da se približi svome rabu, te da bude nagrađen za ustrajnost u vjeri. O Mubarek noćima se često govori i piše, kako smo čuli, i naša tradicija Bošnjaka pokazuje puno lijepih primjera na način kako se obilježavaju te noći i ti Mubarek dani. Naravno, što nije bez razloga. Većina Mubarek noći su u bliskoj vezi sa nekim događajem iz života poslanika Muhammeda. Ove Mubarek noći i dani u potrazi za Allahovom milošću su svojevrsni međaši na njihovom putu kroz vrijeme. Oni su odabrani zbog događaja koji se vežu za njih, a koji su spomenuti u Kur'anu ili Hadisu. Dvije Mubarek noći se nalaze u mjesecu Ređebu, Lejle i Regaib i Lejle i Mirađ. Regaib se veže za dolazak poslanika čijim će rođenjem i životom vjerniku do sudnjeg dana biti osiguran vodič i tumač vjere Islama. Na ispraćaju Ređepa je Lejle i Mirađ, noć kojom se prisjećamo poslanikovog putovanja nebeskim prostranstvima, odnosno darovima kojima je gospodar darovao robove svoje u formi i suštini namaza i sami mogu svakodnevno mirađiti i sa Allahom izravno u kontaktu biti. Obilježavanje Mubarek noći, Ašuri i drugih Mubarek dana dio su bosansko-hercegovačke tradicije stoljećima. Poznato je u našoj tradiciji da su ljudi svoje kalendare pokušavali učiniti svetim ili bolje rečeno svečanim. Tačno se znaju datumi nastupanja Mubarek dana i Mubarek noći, te se shodno tim kalendarima vodilo računa o pripremama naših kuća javlija i njihovom adekvatnom obilježavanju. Tradicionalno se u našim kućama uoči svake Mubarek noći, kao i uoči početka mjeseca Ramazana, peče halva, slatko jelo, kojemu je cilj da nam prvi trenuci Mubarek noći zamirišu i da budu bukvalno slatki, a što je uvod u metaforički kazano slatke ibadete koji se Mubarek noćima čini, od klanjanja na fila, posta, preko zikra do dova. Kada smo već kod jela, ovdje ćemo spomenuti posebno jelo koje se sprema za 10. dan prvog hidžretskog mjeseca Muharrema, Ašura ili Hašura. Običaj je da se za to jelo kupi 77 različitih namirnica i napravi slatko jelo koje se dijeli porodici i prijateljima, podsjećajući se njime na Nuha i njegovu lađu. Zanimljivo je naravno primijeti jednu tradiciju koja je još uvijek živa kod nas, a to je tradicija vakufnama koje su vezane za džamije u kojima su vakife određivali posebna sredstva namijenjena za mevludske bombone, za šerbe, za kandilje, za svijeće ili jednom riječu kazano za simbole Mubarek noći. I ne samo da su izdvajali svoja sredstva, nego su određivali da se sve te Mubarek noći redovno obilježavaju. I dan danas bogatije porodice i drugi pojedinci u mnogim džematima vođeni praksom svojih predaka svaku Mubarek noć, Mubarek dan, a Mevlud posebno, svoja sredstva izdvajaju za gore nabrajane simbole Mubarek noći i tu tradiciju ne prekidaju. Bombone koje se za te prilike pravi su posebne. Posebno se pravi za Mevlude, šerbe je posebno. Cvijeće koje smo spomenuli su posebne, male i šarene. Svi ovi simboli naših Mubarek noći su prije svega didaktički materijali pomoću kojih odgajamo svoju djecu i na njima jasan način im govorimo o ljepoti naše vjere. I na kraju, važno je napomenuti da Mubarek noći nisu čarobni noći u smislu da se u njima može postići magija spasenja, već su one ukras namijenjen za onoga koji svoju vjeru njeguje i živi tokom cijele godine. Rođendan poslanika 12. Rebiul Evvel je Mubarek noć koja je u našoj tradiciji ostavila neizbrisiv trag i snažan utjecaj. Gotovo nepodijeljeno je mišljenje književnih kritičara da su mevlutski spjevovi pisani vjerničkom dušom
o rođenju i životu najodabranijeg čovjeka, nešto najljepše što je čovjek u tom književnom smislu ponudio i u riječi pretočio uopšte. Od 16. stoljeća dobri Bošnjani na različitim jezicima mevludske su spjevove pisali. Ulema ih u džamijama, tekijama i drugim mjestima dušom učila, a džematlije ih svaki put suznih očiju slušali i okrepljeni mevludskim šerbetom i bombonama uživali. 12. Rebjul Evel je dan rođenja poslanika. Lejle i Berat posljednja je priprema ne za doček Mubarek noći ili Mubarek dana, nego Mubarek mjeseca Šehri Ramazana. Ona je noć sudbine, a poslanik poručuje sudbinu mogu mijenjati samo sadaka i dova. 15. Šaban je vjesnik mjeseca sadake i dove. Ramazan je također okćen sa dvije Mubarek noći, Lejle i Bedri, Lejle i Kadr. Lejle tul Kadri je dobila cijelu jednu kuransku suru. To je vrhunac Božje milosti koju u toj noći Allah preko Meleka šalje što tu noć pohode zemlju. Kako je Allah Dželešanuhu čovjeku podario mjesec Ramazan kao priliku i mogućnost da se očisti, Allahu približi, tako mu je dao da svake sedmice, i to uoči Mubarek petka, njegov ibadet bude posebno vrednovan. Općenito Mubarek dane i noći u islamu treba razumjeti kao dodatnu milost Božju čovjeku, kao priliku da u njima pojačanim ibadetom osnaži svoju vjeru, kako bi izvršio misiju sa kojom je došao na dunjalu, kaj ste izbirla vama halektul džinne vel insa illa li abudun. Džine i ljude sam stvorio samo da mi se klanjaju. Neka se nam Mubarek svi dani i noći koji u zdravlju i čvrstoj vjeri živimo i neka nam naši ibadeti u njima primjeni budu. Amin ja rabbel alamin. Allahu akbar, Allahu akbar.